Ovaj video je podržao Surfshark VPN, ali o tome malo kasnije. Zima samo što nije stigla i Netflix je bome odriješio kesu za 12. mjesec. Čini se da su čuvali najbolje za sami kraj godine. Pa da vidimo čega sve tu ima. Ovo je bođešni poklon za mene. Znači ne Spider-Man, ne Matrix, nego Witcher druga sezona. Ja i žena smo bili oduševljeni nakon što smo pogledali prvu sezonu. Zgazili smo je u jedno popodne i evo moraš godinu dana čekati za još. I još nam sada stiže i čini se da će prema svemu što smo vidjeli do sada biti bolja od prve sezona. Jer miču dva najveća problema, a to je znači nelinearno pričanje priče i ona slaba fotografija koja je bila prisutna u prvoj sezoni. Tako da veselim se ko malo dijete u utvornici čokolade plus bonusne igračke. Benadryl Cunnings neće ovdje glumi kauboja, ali ovo nije western nego drama. Dakle, naš Buttercup Crumplehorn radi na ranču, njegov brat se umeđu vremenu nekako oženi i onda tu ženu sa njenim sinom dovede na taj ranč. I onda imamo naravno napetosti. Tu ženu glumi ovdje uh, Kirsten Dunst i pored Bentaboxa Splish and Splasha, taj film The Power of the Dog, ovdje bi mogao biti čisto ok. Ono što vam već sada mogu potvrditi je da su lokacije na kojima se film snimao stvarno prekrasne. Ovo je jedan veliki eksperiment od strane Netflixa gdje pokušavaju napraviti božišni Hallmark film, ali u Netflixovoj produkciji. I ajmo vidjeti kako će im to ići. Prea misa je u biti da je glavni junak, u biti njemu je više dojadilo dolaziti solo kod roditelja preko božićnih praznika i onda zamoli frenda, najboljeg frenda, da mu glumi valjda dečka, dok su tamo, kažem, glupo je, ali ovo je pokušaj Hallmark, znači gay Hallmark, ajmo tako reći, naravno jer je Netflix, e, pa hajmo vidjeti e, hoće li im to uspjeti. I ne znam, uglavnom gejeve gledamo, a di su cure u cijeloj toj priči? To mene zanima, to je pitanje na koje ja tražim odgovor. The Unforgivable je film sa Sandra Bullock, gdje njen lik počini jako groznu stvar. Onda odleži zatvorsku kaznu radi toga i po izlasku iz zatvora se pokušava vratiti u normalan život. Međutim, najlazi tu na probleme, okolina ju jednostavno ne prihvaća, imamo jako teške situacije, napetosti, prijetnje i takve stvari. E, ne znam, ovdje još glume porednje Vincent D'Onofrio i John Bernthal. Znači, ovo je teška drametina, ali imamo jako dobre glumce, oprobane dramske glumce. I e, još ako ovdje režija bude dobra, ovdje bi stvarno mogli dobiti Film? Tri riječi, cookie pop-up bloker. Ne znam za vas, meni je užasna tlaka postala stalno slagat, odbijat, modificirati te se i hvala Bogu da je Surfshark sada ugradio taj uh, cookie pop-up bloker. Znači sada je surfanje puno ljepše i elegantnije. I ako niste znali, Netflix ne prikazuje sav sadržaj isto u svim regijama, tako da sasvim je moguće da nemate pristup sadržaju koji se prikazuje u Aziji ili Americi. I zato Surfshark VPN ovdje super dođe jer u biti on vam zamaskira IP adresu u zemlju iz koje vi želite da se prikažete kao da dolazite. Ovo jako komplicirano, zvuči je ful jednostavno jer se u dva klika na mjesti. I onda u biti prikažete se da dolazite iz Amerike i gledate američki sadržaj, prikažete se da dolazite iz Indije, gledate indijski sadržaj i tako dalje i tako Na taj način stvarno možete otključati puni potencijal Netflixa i gledati apsolutno sve što oni nude u ponudi. Međutim, osim toga, probajte testirat malo, prikažite se da dolazite iz, ne znam, Argentine, Brazila, Turske i vidite koliko tamo Netflix košta možete dobiti i jeftiniji Netflix na taj način, znači Surfsharkom se isplati već samim time. Surfsharkom isto tako stavljate jedan ekstra sloj sigurnosti između uređaja kojim se spajate na net i e, stranice koju posjećujete. Tako da imate jedan Surfshark server između i to je super korisno kada se spajate putem e, Wi-Fi mreža koje su javne na koje može bilo tko pristupiti. I osim toga, e, ne drže svi dućani iste cijene za sve zemlje, pa treba i taj dio malo bolje istražiti. Po istoj cijeni možete pristupiti Surfsharku na neograničenom broju uređaja, teoretski cijela familija može biti na staru šarku. Trenutno je u toku Black Friday akcija gdje možete dobiti 83% popusta i 4 mjeseca mukte. Linkovi za to su vam u opisu ovog videa sa mojim promo kodom, pa iskoristite to dok akcija traje. A ako iz bilo kojeg razloga ne budete zadovoljni, u roku od 30 dana možete tražiti povrat novaca. Tako da doslovno ovdje ne možete ništa izgubiti, možete samo dobiti, a istovremeno podržavate i mene i moj kanal. Mili, don't Look Up je film na Netflixu kojemu se ja, od kada sam vidio prvi trailer, najviše veselim. Ovdje pratimo tim od dva astronoma koji prolaze veliku medijsku kampanju gdje moraju najaviti da zemlji prijeti i pogodili ste šta? Meteor će opet udariti naravno. Ne znam zašto nisu zvali jednostavno Brusa Willisa i gotova stvar, ali onda vjerojatno ne bi imali film. Ovo je radio Adam McKay, kojeg ja jako volim, jer volim njegove filmove The Big Short i Vice, ali osim njega imamo masu zvijezda. Ja ću samo ovdje nabrojati tri koje su onako... Bili jako popularni u svoje vrijeme, neki još i dalje jesu. Znači, Leonardo DiCaprio, Tim Latiš Samare, i Jennifer Lawrence. I ima još hrpe drugih kojih sada neću ovaj, spominjati. Prema traileru, ja bih rekao da je ovo nekakva komedija, satira, nešto u tom smislu. Apsolutno, ja gledam ovo. Trailer od The Lost Daughter mi je bio jako nejasan, međutim imena koja su vezana za ovaj film su mi jako interesantna. Prvo, ovaj film režira Maggie Gyllenhaal, ili Gyllenhaal, ne znam, sestra od Jake'a, poznatijeg, jel, Jake'a, i glavna uloga ovdje je igrana od strane Olivia Colman, znači apsolutna legenda, i ona mi je glavni razlog zašto sam se navukao na ovaj film. Po priči, ne znam, ona ode na nekakav godišnji ljetovanje, nešto, na neko englesku u plažu, tamo ju progone nekakvi demoni prošlosti, dosta je onako tmurno e, atmosferom i, i zanima me u biti najviše zbog nje jer njoj te uloge u biti jako dobro ide. Cobra je postala baš fenomen kada ju je kupio Netflix od YouTube-a. Ne znam što je tu kod YouTube-a štekalo da to nisu išli raditi do kraja. Uglavnom, četvrta sezona je tu smo di smo svi znate sve, ne moram ja tu ništa posebno pričat. Osvrt ovdje sigurno neću raditi u onom klasičnom formatu, nego ćemo ga napraviti e, unutar livea koji ide nedeljom u 7:30 pa ako niste još bili, naletite. I možda onda izrežem taj dio pa ga pustim kao poseban video nekada u budućnosti, ali možda i ne. Ne znam. Možda ne bude. Pa dođite na live da budete sigurni. Na kasu da papel neću dati osvrt, nije jednostavno me ulovilo kada je trebalo. Ušao sam u nju valjda pre na hype očekivao sam najbolju seriju na svijetu ikad. Međutim, nakon, ne znam, 3-4 epizode sam skužio, to je ok serija, ali ništa posebno za mene. Međutim, ima hrpa ljudi koji to vole, tako da, evo, znate sada da dolazi. Ovo je finale, nakon ovoga nema ništa. I nekako gledam, svi koji gledaju to i prate, znaju da su one najbolje e, epizode već odavno iza nas, ali nastavljaju to gledat ono jednostavno preduboko si unutra i ne možeš sad izvući ovaj van dok ne dođeš do kraja a sa kuca kid je priča o kitanu takeshiju koji je valjda odustao od škole da bi se posvetio radu u kazalištu please nemojte to nikad raditi pogotovo ako živite na Balkanu. Uglavnom, dok on to sve burgija, ist, interes za kazalištem slabi, a interes za televizijom rasta. Evo vidiš, zato nemoj to raditi nikad. E, ovo bi trebala biti nekakva biografska drama sa happy endom. Nadam se, e, japanski je fora je malo je drugačije i jedino što mi uvijek bode oči je taj e, titlovani prijevod e, s japanskog. Jako nespretno zvuči uvijek. Ne znam zašto je to. Jeste vi možda to primijetili isto? Napišite mi komentare dole. Hand of God je film koji su italijani poslali kao svog kandidata za Oscara ove godine. Tako da ovdje nemam šta puno ispričati. Ovo je u biti priča o dečku koji odrasta u Napolju u 80 godinama. Priča o gubitku, sportu, ljubavi, filmu. E, Svega tu ima. Baš onako kako Akademija Evo malo Indije na ovu listu kroz Minali Murali. Jason zvekne Munja i on dobije nekakve super moći i onda ga dođe Warner Bros. tužiti jer je ovo origin story od Flasha. Šalim se, naravno, nije niko nikog tužio. Međutim, onda e, Jason krene testirati te moći i otkrije da ima, ne znam, veću snagu, mobilnost, reflekse i sve. I onda ga je Warner Bros. tužio jer ovo je doslovno prekopirano sada od Shazena. Šalim se, naravno. I onda naravno na kraju filma ćemo vjerojatno imati e, konačnu borbu sa glavnim negativcem koji je sušta suprotnosti i tako dalje i tako dalje. Da, niko nikog nije tužio, svi superheroji su u suštini isti, ali ovo je fora jer imamo taj indijski mentalitet i sentiment, pa možda bude fora. Druga, Jojo je konačno dobio petu sezonu, zove se Stone Ocean. Ne bi ja ovo spominjao, ali znam hrpu ljudi koji prate ovaj kanal i prate Jojoa, pa kontam da neka znaju da novi materijal stiže vrlo brzo. Ovdje su cure u prvom planu, ako se ne varam. Radnija se dešava na Floridi u nekom zatvoru koji se zove Aquarium. I naravno opet Dio i Jojo se biti putem svojih potomaka šoraju do zaovijek i tako dalje. Živi bili pa gledali, šta da vam kažem? A vi mi napišite šta mu se vi najviše veselite u 12. mjesecu i šta biste htjeli za poklon. I, i preporučam vam da iskoristite ovaj Surfsharkov Black Friday deal dok još traje. Hvala lepa, lako noći.